Lijep pozdrav i dobrodošli na moj kanal. U današnjem kratkom videu sam odlučila da govorim o nekim zanimljivostima o Sloveniji. Vjerovatno za te podatke i odnosno činjenice niste do sad znali. Ja također nisam, nego sam i skoro pročitala te podatke pa mi je djelovalo zanimljivo i odlučila sam da napravim video na tu temu da i vi i drugi odnosno se upoznaju sa tim činjenicama. Ako ste imali priliku putovati kroz Sloveniju, kroz veći dio Slovenije, vjerojatno ste mogli primijetiti da je dosta površina pod šumom, ali da nisam, ja sam vidjela da ima dosta šuma, ali nisam znala da je to toliki procenat i činjenica kaže da je više od 60% površine Slovenije prekrivaju šume i u tim šumama kažu da živi više od 500 smeđih medvjeda. Ovo mi je djelovalo jako zanimljivo jer to je dokaz koliko neka država čuva svoje šume koje su jako bitne za ljude, a i za životinje naravno. Također još jedna zanimljiva činjenica je ta da u Sloveniji postoji više od 10.000 jama. Najveća i najpoznatija je naravno Postojnska jama. Podaci kažu da tamo živi čovječja ribica. Ja također nisam znala za ovaj podatak, ali ja nisam ni ljubitelj jama, tako da nisam nikad istraživala, ni bila u jami, tako da samo znam za Postojnsku jamu, za ostale nisam znala da ih ima u tolikom broju, ali evo jako zanimljiv podatak. Istraživanja i podaci kažu da je Bled najpopularnije turističko mjesto u Sloveniji. Ja znam da ima puno turista, nadam se da ste i vi bili na Bledu i da ste imali priliku, ko nije preporučujem da obiđe, ovo je jako lijepo mjesto. Am, Također Slovenija ima dosta i drugih lijepih mjesta koja možda i nisu dovoljno zastupljena među turistima, ali evo vjerovatno će nekad i biti jer stvarno Slovenija je lijepa zemlja i ima puno prirodnog bogatstva. Da država Slovenija puno ulaže u poljoprivredu i održivi razvoj i brine se također i o malim životinjama i insektima, govori i činjenica da u Sloveniji živi više od 90.000 pčelara. To je velik, stvarno velik broj, ali isto tako ako imaju toliko površine pod šumom, pod njivama, znači livade, gdje pčele mogu imati hranu, naravno da je to jako pohvalno i da je zanimljivo da se toliko ljudi odluči da se bavi pčelarstvom i stvarno, stvarno pohvalno jer dovoljno se priroda uništava, treba neko da je i čuva i održava. Također na prijedlog Slovenije se obilježava 20. maj kao Svjetski dan pčela. To je jedan jako zanimljiv podatak kojeg nisam znala do sad. Ko je imao priliku da se upozna sa nekim stranim jezicima, vidio je da uglavnom ti jezici nemaju dvojinu. A upravo zato je to zanimljivost i činjenica da slovenski jezik je jedan od rijetkih jezika na svijetu koji ima dvojinu. Nekome ta dvojina stvara problem, nekome ne, ali Slovenci su jako ponosni na tu dvojinu i jako su zadovoljni jer njihov jezik je specifičan po nečem. Naravno, svaki državljani imaju pravo biti ponosni sa svojom zemljom, sa svojim jezikom, zašto da ne? Kad već spominjemo temu jezik, još jedna činjenica i zanimljivost koju sam našla kaže da većina Slovenaca govori najmanje još jedan strani jezik. Uh, Imala sam priliku da se družim sa dosta Slovenaca i vjerujem da je ovo tačna činjenica jer većina ljudi s kojim sam se ja družila, imala priliku komunicirati, govori uglavnom još engleski obavezno, a pored engleskog neki govore još njemački, talijanski i tako dalje i tako dalje. Uglavnom još jedan strani jezik većinom govore svi.
Evo stigli smo do kraja još jednog kratkog videa. Današnja tema je bila opuštena. Htjela sam s vama da podijelim neke činjenice i zanimljivosti koje su meni djelovale interesantne. Nadam se i vama da je video bio zanimljiv. Ako jeste, pretplatite se, lajkajte, komentarišite, podijelite ovaj video. A mi se čujemo u nekom narednom videu gdje se opet vraćamo na učenje slovenskog jezika. Lijep pozdrav!